Dakle, evo, ja bih iskoristio ovaj trenutak i zadnji dan zapravo zasjedanja Hrvatskog sabora uoči ove ustavne stanke i uoči glasovanja da pozovem kolege iz oporbe da ne nasjedaju na zamku HDZ-a. Nema nikakvog racionalnog niti političkog razloga zašto bi opozicija danas glasovala za izmjene Ustava koje predlaže HDZ. Što su to u tim pregovorima, koliko već pregovaraju i druže se s Brankom Bačićem i ekipom u ova dva mjeseca, što su to ispregovarali i što je to od njihovih prijedloga ušlo u te ustavne izmjene? Ništa. Dakle, ako danas glasuju za ove izmjene koje predlaže HDZ, jasno će se svrstati uz HDZ. I socijaldemokrati, i SDP, i Možemo. I dali su nekakve smiješne amandmane koji im ništa ne garantiraju, kao to će biti razlog ako im HDZ prihvati te amandmane, oni će glasovati za HDZ-ove izmjene Ustava. Laž je, i to vas pozivam da ih pitate, da oni samo žele da se otvori proces razgovora o izmjenama Ustava. Taj proces i bez njih ide dalje. Dakle, HDZ će danas dignuti ruke, proces se nastavlja i HDZ bez njih ne može izmijeniti Ustav. Ali zašto, ponovno ponavljam, koji je racionalni argument, osim ako im nešto nije obećano? Mi nismo sudjelovali u tim razgovorima, u toj trgovini, i mi ne možemo znati što je obećano SDP-u, što je obećano socijaldemokratima, što je obećano ekipi iz Možemo. Ali ono o čemu će se danas glasovati, to su HDZ-ove izmjene Ustava. I postavite im pitanje zašto će za to dignuti ruku. Dobro, svi govori cijelo vrijeme da je ovo tek otvaranje procesa pregovora o ustavnim promjenama. Zašto mi sad to dakle, dakle, zato što kada glasujete o određenom zakonu u prvom čitanju, ako mislite da je zakon loš, ne podržavate ga. Ovdje se radi o HDZ-ovim izmjenama Ustava. Kada se opozicija možda se dogovori s HDZ-om i HDZ pristane na neke ustupke SDP-a, socijaldemokrata i Možemo, tada mogu dignuti ruke za te izmjene Ustava. Zašto danas glasovati za to da se ovlasti prebacuju na Ustavni sud? A vidjeli smo kakav je Ustavni sud. Netočno, ide u tri faze, ali danas se glasa o konkretnom prijedlogu HDZ-a. Dakle, HDZ je dao konkretan prijedlog o kojem se danas glasa. I oni koji danas dignu ruke, dignuli su ruke za HDZ-u prijedlog. Dakle, to ih molim vas, pitajte zašto će danas dignuti ruku. Ne glasuju za to. Pa onda je dobro, sve u redu. Bila je druga priča. Dakle, ne glasa se, rasprava se je već otvorena i HDZ sa 76 ruku može otvoriti raspravu o izmjenama Ustava. Danas se glasa o tome tko je još, osim HDZ-a i vladajuće većine, za ove ustavne izmjene koje je predložio HDZ. Pa nema veze, ali ako danas dignete ruku, znači da mislite da je to dobro. Kako ne znači? Kako ne znači? Danas se tek otvara procedura promjena Ustava. Dobro, i zašto bi neka politička opcija koja smatra da ovo što je predložio HDZ nije dobro, zašto bi za to dignula ruke ako proces ide dalje svakako? Da će u konačnici biti tako, možda će se baš promijeniti. Dakle, vi meni želite reći, kada HDZ predloži neki zakon u prvom čitanju jako loš, i ima još vremena da se to popravi, da bismo mi trebali, jer još nije gotovo, dignuti ruku za loš zakon. Zanimljiva logika kolega iz opozicije. Još jedno pitanje, ako može, vezano za jučerašnji dan. Kako komentirate reakciju Plenkovića i Grlića Radmana na pitanja o zviždaču Sabljaku? Pa vidjeli ste jednu ogromnu količinu uvreda. Žao mi je što hrvatska javnost nije pratila cijelu raspravu. Mi smo bili sinoć u sabornici do 1 sat, znači iza ponoći. I ogromna količina uvreda prema meni osobno. Jedno opće nesnalaženje gdje u jednom trenutku Grlić Radman govori da je Damir Sabljak neko koga sam ja iskoristio, da bi onda u idućem trenutku govorio da sve što je Damir Sabljak pokrenuo, da je plod njegove nerealizirane ambicije u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, da bi se onda primijenila treća taktika, sve se to događalo u vrijeme Vesne Pusić. Jest,
ta korupcija se događala u vrijeme Vesne Pusić, ali vi tu korupciju štitite. I ja mislim da je još pogubnije za HDZ da štiti korupciju koja se događala u vrijeme Vesne Pusić, ali vrlo vjerojatno su se našli po pitanju odnosa prema Bosni i Hercegovini. Vesna Pusić i ovaj Plenkovićev HDZ imaju sličan odnos kojem se u političkom Sarajevu plješće i kojem plješće Bakir Izetbegović i SDA. Tako da je vrlo vjerojatno tu ta poveznica. Imate li informaciju sada na radnom mjestu? Dakle, znate što traže od Damira Sabljaka? Damir Sabljak je trenutno u Ministarstvu vanjskih i evropskih poslova, ali mora čekati jer kao nema pečata pravomoćnosti. A odluka je donesena sudska, ali evo, ne znaju valjda što će s njim tamo u ministarstvu, ali morat će ga vratiti na radno mjesto. Jer vam žao što Sabor ipak ide na sad dugu stanku s obzirom na situaciju i nekim mjestima? Koliko me poznajete, znate da mi je žao, vidim da vama nije. A vrlo vjerojatno i većini hrvatskih građana. Pa zato što je hrvatskim građanima dosta ovakvog sabora i nije im žao da ne moraju gledati ovu sramotu ovdje. Dva pitanja vam treba. Pa je bitno što je, jel kako je nam? Znaš što je bitno kako je nam? Pa hrvatskim građanima. Znači, a i vama, i vi ste hrvatski, vi niste hrvatski građan. Vi niste hrvatski građan. U 11 sati očekujemo... Ne, jel? Dobro. U 11 sati očekujemo najnovije podatke vezane uz inflaciju. Očekuje se da će to biti na najvišim stopama do sada. Konkretno, evo što bi vlada po vama trebala poduzeti i što očekujete od novog, odnosno sad budućeg ministra Primorca u tom kontekstu? Pozvao bih hrvatsku javnost da prate izjave naših dužnosnika koji ovu inflaciju povezuju s ratom Ukrajine. To uopće, dakle, nije povezano, mi smo inflaciju imali prije. Pričao sam s jednim čovjekom iz Mađarske, kažu mi da dužnosnici Fideša imaju, dakle, obvezu govoriti war inflation, kao ratna inflacija. Ne bi li se odgovornost, dakle, vlade prebacila na zbivanja Ukrajini. Isto vam je u Hrvatskoj. Govori se o ratu Ukrajini i tome da je ono što se događa u Ukrajini, dakle, da je to uzrok inflacije. Nije, mi smo inflaciju imali prije, nama se inflacija događa zbog nekoliko uzroka. Dakle, lockdownova koji smo imali u Europi, cijelom svijetu, tiskanja novca, Fed i Europska centralna banka, špekulanata koji sada koriste ovo da dižu dodatno cijene, uvođenja eura, dakle, sada se isto tako dižu cijene jer kad je inflacija idemo to iskoristiti i sve što se zapravo događa u Hrvatskoj je velikim dijelom odgovornost ove vlade, a ne nekakvih faktora, dakle, koji su izvan Hrvatske. Treba li ograničiti cijene neke namirnice za tim posežu neke zemlje? Dakle, nisam siguran koliko je to dobro rješenje jer će kad tad se to prebiti preko leđa potrošača, ali ono što je svakako potrebno, nažalost, to smo trebali raditi u onim dobrim vremenima, kad je bio taj fantastični ministar Zdravko Marić, provoditi strukturne reforme, dodatno smanjivati namete i potaknuti razvoj našeg gospodarstva. Državi nam prijeti slom mirovinskog sustava, demografski slom i pitanje je, dakle, što će u godinama koji dolaze ostati od Hrvatske, ako ne nađemo način kako dio naše dijaspore vratiti u Hrvatsku, kako zapravo ovu demografsku katastrofu i ovaj egzodus koji smo imali namiriti u smislu novog stanovništva. I što se tiče, dakle, nama nedostaje radne snage, dakle, mi imamo ogroman problem, dakle, imamo već županije u kojima imamo više umirovljenika nego radnog stanovništva i to su problemi o kojima rijetko ko u Hrvatskoj govori. Mi smo pokušali ovdje u Saboru organizirati okrugle stolove, ali nažalost, ja razumijem, to ne zanima ni ljude, ako ne zanima ljude, onda ne zanima ni medije. Više ljude zanimaju sukobi, što je ko rekao, što je rekao Grlić Radman Grmoji, što je Grmoja rekao Grlić Radmanu, a istovremeno nam se država raspada. Dakle, korupcija je u svim segmentima našeg društva, nedostaje nam radne snage, imamo demografski slom. Ona politička opcija koja to ne shvati, odnosno ako ne shvate oni koji imaju odgovornost, ne piše nam se dobro. Što bi trebao poduzeti u kontekstu financija novi ministar Primorac, još je spominjao jesenski paket mjera? Dakle, u ovom trenutku se ne može puno toga učiniti. Rekao sam da se
krupne promjene događaju onda kada imate dobro stanje na financijskim tržištima, kada se možete jeftino zaduživati, kada imate jeftini novac. Sada možete pomagati ljudima ili kroz vaučere, možete dodatno rasteretiti, ne znam, smanjiti PDV na gorivo, trošarine, ali to je opet, to su sve nekakvi sitni potezi koji dugoročno neće napraviti ono što mi želimo, a to je da Hrvatska bude jedna uređena država u kojoj ljudi žele živjeti i čiji je i mirovinski sustav i čiji je općenito cijelo ukupan sustav održiv. Ovako nema napretka. Možete li komentirati slučaj Pavla Vujnovca kojem je zapljenjena ogrlica od 500.000 eura na granici koju nije prijavljena? Gledajte, u Hrvatskoj je vijest ovaj smiješni tip koji potroši općinski novac u bordelu u Austriji. Dakle, svi se s time zabavljamo. A neki ključni akteri koji su na sumnjiv način stekli ogromno bogatstvo, oni nisu zanimljivi javnosti. Dakle, ja bih postavio pitanje kako je moguće da netko i na temelju kakvog biznisa, od toga da budeš konobar, ne znam što je bio, ja mislim da je konobar da je bio Pavao Vujnovac, dođeš do takvog bogatstva. Ali o tome se ne smije govoriti, pa ne znam, gospodine Novokmet, ima li smisla o tome govoriti, koliko medija će ovo prenijeti što ću ja reći. Tako da, to ću ja na svom Facebooku, evo, snimaju me pa ću objaviti, pa nek ljudi tamo vide. Hvala. Hvala.